Sa Forum Tomica 2020. godine iz karantene, iz Nuštra, pročitat ću vam iz svoje zbirke Doba Bršljana jednu pjesmu. Pjesma se zove Bolovanje. Ulazim u supermarket kao sjekira u svježi panj. Topola, konj, kruženje orla, nadzorna kamera. Konzervirana riječna voda, jezero u tetrapaku, čisti hrvatski zrak, skupljen u ekološkim gradovima uzduž granice, kraj silosa i pougljenjelih hala za remont vlakova. Bitumen, čujem, bitumen, kakva riječ. Bitumen, težina u želucu, ispovraćano klupko, glad uskladištena u kutiji za cipele. Kutija za cipele, arhiva računa, popularne kulture, nekulture, u kašetama izložena svjetlost, trune u biljkama, užurbanost da se uspori. Iz truleži curi meki katran, cijene se lijepe za suhi džon, miriši željezničko čvorište, na sablasti čelika i hidraulike, na sjeveru uvijek je hladno, životinje me poznaju kao što poznaju kišu. Dah na staklu, ucrtani oblici na sniženjima, trajno nisko i visoko, nisko i niže, povoljnije, a ja ulazim u panj kao sjekira u supermarket.